Nakon predškolskih ustanova slijede osnovne i srednje škole. Oformljena internetska stranica sadržava sve informacije o aktivnostima koje se u Istri provode na temu zavičajne nastave. Kako bi obitelji, djeca, roditelji, odgajatelji i učitelji mogli imati jedan portal na kojem će dobiti sve informacije. Nadalje, vrlo je važan zbog suradnje između dječjih vrtića u Istarskoj županiji. Njih 19 se prijavilo na projekt zavičajne nastave. Neke od aktivnosti nalaze se na internetskoj stranici, no dobar dio rada bit će 15. lipnja prezentiran u Dječjem vrtiću Montezaro u 10 sati na otvaranju velike izložbe projektnih zadataka. Nakon toga je u zajednici Talijana na rasporedu stručni skup na temu važnost očuvanja materijalne i nematerijalne baštine. Sudjeluju stručnjaci Etnografskog muzeja iz Pazina i Arheološkog muzeja u Puli. A drugi projektni zadatak koji smo imali je bio izraditi igrače karte Briškule. Na Briškule Istrijana, Istarska Briškula, koja nam je u stvari bila jedno veliko veselje. Odabrali smo temu autohtonih životinja i obradili s djecom priču što je autohtono, što znači autohtono, zašto je autohtono i koje su to životinje koje su nam u Istri autohtone. Na njima su se našle istarska koza, tovar, govedo i gonić. Zaigrali su ju i župan i gradonačelnik. Malo je peska. Vjerujem da je to jedan dobar korak naprijed upravo očuvanju naše baštine, jer ono što volimo reći da bi čovjek mogao poštivati druge, najprije treba dobro poznavati sebe. Evo, ovo je jedan novi način kako možemo učiti puno toga o našoj Istri. U zavičajnu nastavu uključuju se škole koje to žele, u sklopu izvannastavnih aktivnosti. Ono što ćemo mi sigurno krenuti je sada predlagati školama da u sklopu početka njihovog rada, a to je dakle u 9. mjesecu, u svoje nastavne planove i programe u smislu van nastavnih aktivnosti uvedu zavičajnu nastavu. Naravno, oni koji to žele. To je usklađeno i sa, dakle, sa stručnim dijelom, odnosno sa pedagoškim dijelom, sa dijelom koji se tiče nacionalnog kurikuluma. Poveznica internetske stranice jesu djeca, obitelj i zajednica. Tijekom rada odgojitelji su stručno osposobljeni.